Mnogi su Hrvati već krenuli u potragu za boljim i jeftinijim destinacijama za godišnji odmor. Sve popularnija su putovanja u vlastitom aranžmanu, a svi koji se žele informirati kako i kako otići, informacije i savjete mogu dobiti na festivalu individualnih putovanja. Ondje nas čeka Marin Dragičević. Marine, jesu li Hrvati dovoljno hrabri da se upuste u takve avanture? Naravno da u Hrvatskoj postoji značajan broj ljudi koji već godinama putuju svijetom u potrazi za avanturama i snalaze se na razne načine kako bi nastavili ta svoja putovanja, neki čak i radeći na tim svojim putovanjima povremene poslove, a postoji značajan broj ljudi koji su zainteresirani za takvu vrstu putovanja, ali se još uvijek ne usude upustiti u takve stvari. Za ovakvu vrstu avanturizma potrebno je nešto hrabrosti, nešto novca, ali znalci kažu da je zapravo najbitnija organizacija, a kad se dobro organizirate, onda možete razmišljati o stvarima poput ovog motora čiji je vlasnik prošao stotine tisuća kilometara i u ovom trenutku upravo prelazi granicu između Ekvatora i Perua. I ljudi sličnih iskustava poput njega ovdje su danas bili, družili se sa svim zainteresiranim i delili s njima svoja iskustva i davali im svoje savjete. A priču o svemu pripremila je Marina Knežević-Barišić. Putovanja ne moraju biti skupa, barem tako tvrde strastveni putnici. Luka putuje zahvaljujući autostopiranju i konceptu razmjene gostoprimstva. Ako imate neki prostor doma gdje bi neko mogao prespavati, tako postoji jedna stranica gdje se napravite profil, objavite neke podatke o sebi itd. Onda vas ljudi pitaju da li mogu doći kod vas prespavati ili vi pitate njih. Ugostio je 95 ljudi iz raznih zemalja od Novog Zelanda do Kine i SAD-a, a on je putovao Evropom. I tu sam bio kod 9 ljudi. Svaki put ostao po 3-4 dana i to je bilo najbolji godišnji odmor ikad. Boris Veličan posljednjih 13 godina uživa u neobičnim putovanjima. Pješice iz Rusije u Francusku, iz Hrvatske u Saharu, skuterom do Kine i nazad, džipom preko Sibira. Za ljetovanje preporučuje naše male otoke. Susak, Unije, Premuda, Olib, Žirje, to sve je Zverinac, to sve je neki otoci ovako 30-50 stanovnika koji na ljeti se napuni, više ih je, ali predivno. Otoci su prvi izbori Jasena Boke, putopisca koji je proputovao cijeli svijet. A favorit možda među njima, to je bilo teško, recimo Biševu ili Mljet. Svi su oni svoja putovanja sami organizirali i podijelili iskustva s drugima na festivalu individualnih putovanja. Smatramo dakle da je to najbolji način za stjecanje novih znanja i zapravo da se pokaže da nekakav strah i otpori koje postoje prema odlaženju na putovanje u vlastitom aranžmanu da nisu potrebni. Pogotovo što takav način putovanja može biti povoljniji i daleko zanimljiviji. Marine, vidjeli smo da se može putovati kvalitetno i jeftino, ali nekako se stječe dojam da je ovakav vid turizma rezerviran samo za mlade. To je potpuno kriva predodžba. Istina je da mladi ljudi, posebice studenti, mogu odvojiti više vremena za ovakva putovanja, ali ni starijima to ne bi trebalo i ne smije biti opravdanje, jer najgore je kad u jednom trenutku shvatite što ste sve mogli doživjeti, a nažalost to ste propustili. Ovakva putovanja trenutno su popularnija u zapadnim zemljama, u Hrvatskoj tek dolaze, ali naravno ne treba zanemariti ni onu lagodu i užitak organiziranih putovanja kada ne morate puno razmišljati o organizaciji. Marin Dragičević javio se s korisnim savjetima kako povoljno putovati.